Pa ja bih na prvo mjesto stavila zlatnu medalju koju smo osvojili ove godine. Naravno da sva ova priznanja prijaju, ali ipak taj timski uspjeh je nešto najvažnije za mene. I ovo priznanje nije samo moje, već svih nas, jer smo svi zajedno vrijedno radili da bismo stvorili ovaj uspjeh. Pa jesam, ali svakako da svako priznanje prija i da je, kao što svaki put kažem, motivacija za dalji napredak, jer znam da mjesto za napredak uvijek ima. Pa 2019. godine smo ostvarili dva značajna cilja. Izborili smo plasman na Olimpijske igre u Tokiju i, kao što ste rekli, osvojili smo tu zlatnu medalju. Mislim da je svaki uspjeh podjednako važan i da sa svakim novim uspjehom ispisujemo istoriju srpske odbojke na najljepši način. O uspjesima ne trebam govoriti, i više nego zadovoljna. I mislim da sam stasala kao igrač i kao osoba i nadam se da će u budućnosti da se nastavi isto. Pa o tom zlatu u Tokiju se priča već par godina unazad, posebno posle ove posljednje zlatne medalje. Ja lično ne razmišljam pretjerano o tome, jer kad dođe vrijeme onda ću razmišljati, ali ono što mogu da obećam je da ćemo dati sve od sebe da odemo maksimalno spremni na tu olimpijadu sljedeće godine i da se pokažemo u najboljem svjetlu.